vodimo vas na putovanje. A naše odredište postaje horizont. Zajedno ćemo posjetiti daleke zemlje i istražiti nepoznato tlo. Tragat ćemo za historijom prošlih vremena kako bismo bolje razumjeli blisku budućnost. Otkrićemo svjetska čuda i netaknutu prirodu. A snove pretvoriti u stvarnost. Putnici smo. I danas koračamo u novi svijet. Mala zemlja privukla je svjetsku pažnju otkrićima, trgovinom i umjetnošću. Poznata je turistička destinacija koja privlači goste iz cijeloga svijeta. Predstavlja muzej na otvorenom u kojem sve podsjeća na njenu slavnu prošlost. Ovdje imate osjećaj da putujete kroz vrijeme. Dobrodošli u Holandiju. Iako sam znao da je Amsterdam među gradovima s najvećim brojem biciklista na svijetu, ipak sam bio zatečen ovolikim brojem bicikala. Holanđani grade posebne garaže i parkinge za bicikle. Bicikl je glavno prijevozno sredstvo u Amsterdamu. U gradskom saobraćaju učestvuje više od 1 milijun bicikala, što znači da njihov broj značajno premašuje broj stanovnika. Iznajmit ćemo jedan kako bismo što bolje razgledali grad. Zdravo, kako ste? Zdravo, odlično, a vi? Došao sam po bicikl. Da, naravno. Imamo više vrsta bicikala. Imamo ovaj model kao i bicikle za muškarce s ručnim kočnicama. Uzet ću onaj tamo. Nema problema, izvolite. Hvala, isprobat ću ovaj. Sretno. Hvala. Uživajte. Dnevno možete iznajmiti jedan od ovih prelijepih bicikala za 20 dolara i provozati se ulicama Amsterdama. Masovno korištenje bicikala doprinijelo je drastičnom smanjenju buke i zagađenja okoliša u Amsterdamu. Stanovnici tog grada potroše najviše vremena na bavljenje sportom na svijetu, jer svaki građanin na biciklu godišnje pređe gotovo 1000 km. Na trgu Dam, smještenom u centru Amsterdama, uvijek je veselo. Turisti svih rasa, boja i izgleda, pojedinačno i u grupama, hrle na trg kako bi se upoznali s historijskim znamenitostima koje ga okružuju ili kako bi uživali u velikoj gužvi i uličnim predstavama. We
Na kraju ove biciklističke ture posjetit ćemo Vondelpark, omiljenu destinaciju većine turista kao i stanovnika Amsterdama. To je odredište na kojem se posjetioci izlažu sunčevim zrakama, ako ih ima, ili uživaju u ukusima kafe i drugih napitaka u mnogobrojnim kafićima. Ovdje se završava biciklistički obilazak. Međutim, naše upoznavanje Amsterdama još je na početku. Kao što kažu, nije zlato sve što sja, no ima nešto što bez prestanka blješti. Kako ste? Dobro. Ja sam Hazim. Monique, drago mi je. Dijamanti. Da, nalazite se u veoma staroj fabrici dijamanata, izgrađenoj krajem 1800-ih. Čuo sam da svaka fabrika ima svoj specijalni rez, je li to istina? Istina je. Ali u filmovima vidimo samo dijamante izrezane u tom obliku. U ovom obliku? Ovo je zapravo briljant. Među najpopularnijim rezovima na svijetu. Međutim, Hassan Diamonds je modifikovao briljant, tako da umjesto 57, ovaj dijamant ima 121 facetu. Trenutno smo u muzeju dijamanata, koji je među najstarijim muzejima u Amsterdamu. Vlasništvo je porodice koja se vjekovima bavi trgovinom dijamantima. U ovom muzeju upoznajete se s putovanjem ovog komada dijamanta, koji na kraju postaje ovoliki. Holandija je među najvažnijim svjetskim centrima za proizvodnju dijamanata. Ovaj mineral je oduvijek bio simbol bogatstva, ljepote i moći. Radionice za obradu dijamanata su uglavnom obavijene velom tajne. Međutim, muzej Kasan je izuzetak. Oni koji posjete ovaj muzej imaju priliku upoznati se sa svim fazama precizne obrade nebrušenih dijamanata, kao što je rezanje, brušenje i poliranje. Na kraju procesa dobija se jedinstveni komad, dijamant koji ne liči ni na jedan drugi. Malo ribarsko selo, osnovano u 13. stoljeću, preraslo je u jednu od važnijih prijestolnica zapadne Evrope. Nalazimo se u Amsterdamu. Grad u kojem sve počinje i završava vodom. Stotinu kilometara vodenih kanala ovaj grad je pretvorilo u grupu fascinantnih otoka spojenih mrežom desetaka prelijepih mostova. Ako vas nekada put navede u Amsterdam, ne smijete propustiti iskustvo krstarenja vodenim kanalima u jednom od ovih čamaca. Čamac s električnim motorom odražava životni stil Holanđana, zasnovan na korištenju čistih izvora energije. Pogled privlače stabla, pijace, čamci i jedra, historijska mjesta i drevni objekti koji su međusobno povezani i poredani pored kanala. Amsterdam je izgrađen u takozvanom Zlatnom dobu Holandije i u tom periodu je smatran najbogatijim gradom na svijetu. Stječe se dojam da Amsterdam svaki dan obilježava svoju nekadašnju slavu. Ovo su plešuće kuće. Tako su nazvane zbog tonjenja i naginjanja uzrokovanih nestabilnošću njihovih temelja na trusnom zemljištu, koje u osnovi predstavlja morski nasip. Idemo prema pristaništu Nacionalnog pomorskog muzeja u Amsterdamu. Vidjet ćemo repliku broda Amsterdam, koji datira iz 17. stoljeća. Bio je to jedan od takozvanih East Indiaman brodova koji su plovili na daleki istok. Putovanje je trajalo duže od 8 mjeseci. Na brodu je bilo više stotina ljudi. Uvjeti su bili surovi, pa mnogi članovi posade nisu preživjeli. Putovali su na daleki istok radi trgovine.
Replika je gotovo iste veličine kao pravi East India Man. Nešto je manja. Ali ne može ploviti. Preteška je za plovidbu. Nalazimo se na palubi ogromnog broda, jednog od eksponata u Pomorskom muzeju koji prikazuje pomorske avanture Holanđana. Zahvaljujući tim avanturama, Holandija postaje zemljom kakvu danas poznajemo. Zamislite da spavate 8 mjeseci u platnu razapetom između dva stupa. Naime, toliko dugo je trajalo putovanje brodom od Amsterdama do Indije. Muzej posjeduje drugu po veličini brodsku kolekciju na svijetu. U njemu se nalaze arheološki artefakti, makete i prototipi koji su izradili prvi moreplovci i graditelji brodova. Osim toga, tu su još i deseci starih pomorskih navigacijskih karata, od kojih su neke nastale prije više od 500 godina. Ova karta je nacrtana 1648. godine. Izuzetno je precizna i tačna, čak i za današnje standarde. Dizajn ovog muzeja budi maštu, posebno kad je riječ o prekrasnom krovu u obliku kompasa. Danas ćemo iskusiti nešto zanimljivo. Ljuljaćemo se na najvišoj ljuljački u Evropi. Pođite s nama. Zdravo. Zdravo, kako ste? Dobrodošli na Adam Tower i senzacionalnu ljuljačku. Izvolite sjesti. Hvala. Jeste li spremni? Obično povezujemo djecu i ljuljačku, no vjerujte mi na riječ, ova se ljuljačka ni u kojem slučaju ne preporučuje djeci. Dobar dan. Dobrodošli. Drago mi je, hvala na pozivu. Pokažite mi po čemu je ova farma posebna. Posebna je po tome što pokušavamo izgraditi farmu, razmišljajući o tome kakva je krava životinja, kako bi trebala živjeti. Krava bi voljela živjeti u šumovitom području, ležati iza stabala. Trebala bi boraviti na otvorenom. Ali budući da smo morali izgraditi štale, odlučili smo u njih vjerno prenijeti vanjske uslove. Potrudili smo se da uslovi u štali budu kao i vani, da bude dovoljno prostrano, svjetlo i prozračno. Temperatura u štali je poput one vani, ima gotovo jednako svjetlosti, ali postavili smo zaštitna platna pa neće biti vruće kao u stakleniku i životinjama će biti ugodno. S obzirom na to da smo na farmi, red je da zaprljamo ruke. Idemo. Thank you.
Ovo je jedna od organskih farmi na kojoj se proizvodi više od 800 vrsta prehrambenih proizvoda. Osnovana je prije 30 godina, a većina radnika su članovi jedne porodice. U tome se krije tajna potpunog mira i topline koji se ovdje mogu osjetiti. Na ovoj farmi izbjegava se korištenje vještačke ili tretirane zemlje. Sve se proizvodi isključivo u skladu sa zakonima prirode. Dobar dan. Dobar dan. Kako ste? Dobro. Ja sam Hazim. Treba mi najbolji komad mesa koji imate da ga pripremim u kuhinji. Imamo lokalni Côte de Foix kao i meso koje je dozrijevalo 3 sedmice. Ovo je goveđi rib eye, potplečnjak bez kostiju. Kada je s kostima, onda ga zovemo Côte de Foix. Lijepo. Hvala što ste došli ovdje. Hvala vama. Želim vam ugodan dan. Za današnji ručak ćemo pripremiti ovaj komad svježeg mesa. Holandija je među najvećim proizvođačima sira na svijetu. Ovo je najveća pijaca mliječnih proizvoda u državi, u gradu Alkmaaru. Na ovom mjestu se svakog petka okupe posjetioci i kušaju ukusne sireve, te posmatraju kako ih umješni holandski trgovci izlažu i prodaju. Ovo je pijaca sira u holandskom gradu Alkmaaru. Ovdje trgovci vrše kupoprodaju sira na tradicionalan način, koji se nije mijenjao više od 5 stoljeća. Srazmjerno površini, u Holandiji je najveći broj muzeja na svijetu. Narodni muzej, Rijksmuseum, definitivno je najveći i najvažniji. Osim toga, ubraja se među najznačajnije evropske muzeje. Osnovan je kako bi u jedinstvenom prostoru bila izložena umjetnička djela nastala u zlatnom periodu Holandije. Ovdje možete saznati kako je jedan borbeni narod u 17. stoljeću pretvorio malu Holandiju u bogatu i moćnu zemlju. Također možete steći uvid u historijske trenutke viđene očima najvećih holandskih slikara, koji su ovjekovječeni na njihovim djelima. Sa slikama ovjekovječeni su i autori. Hello.
Ovo je Noćna straža, umjetničko djelo svjetski poznatog slikara Rembrandta. Među 10 je najvažnijih djela u historiji slikarstva. Uprkos tome, pratila ju je zla sreća, a njen autor je doživio neugodno iskustvo. Amsterdamski stražari naručili su od Rembrandta ovo umjetničko djelo. Međutim, nakon što je završio s radom, naručiocima se slika nije svidjela, te je dovedena u pitanje umjetnikova reputacija. Rembrandt je kraj života dočekao u siromaštvu i poniženju. Rembrandt je među najpoznatijim svjetskim umjetnicima. Posvećivao je veliku pažnju svjetlu i sjeni. Tehnika chiaroscuro koju je koristio danas se izučava u nauci o fotografiji. Flyboard Air ili leteća daska, novi je vodeni sport. Ovaj relativno opasni sport možete probati ovdje u Holandiji.